Dobro. Šta radite već? Vratili ste se? Nismo vam razumili ugovor, ste ugovor dobili prije nekih mjesec dana, tako da što prije možete krenuti sa aktivnostima, da ne čekate. Čekali pogledati kako i na koji način se realiziraju projekti koji su u tijeku u gradu Valpovu, sufinanciraju se i sredstvima Europske unije, ali i sredstvima od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Projekt Priča o kulturnoj ostavštini Matije Petra Katančića je pri kraju. Čeka nas opremanje stare gradske vijećnice i novoizrađenog centra posvećenog našem najpoznatijem Valpovčaninu. Očekujemo da će to završiti do kraja mjeseca, tako da u 9. mjesecu imamo završnu konferenciju. Što više surađujemo, što više razgovaramo, pogotovo mi koji smo u politici, koji smo izabrani da predstavljamo ne samo svoje mjesto, nego da predstavljamo i područje koje se zove Valpovština. Evo, Nataša kao ministrica je rekla u uvodu ono što mislim da je najbitnije. Razvoj Slavonije, Baranje i Srijema je od krucijalnog značaja.